Evo, dame i gospod, ja bih počeo sa sjednicom. Pozdravljam vas sve skupa. Naročito naše goste, načelnika i donačelnika, da sad ne nabrajam pojedinačno. Kvorum smo ustanovili, imamo za sada jednoga ispričanoga. Jedan će doći za 5 minuta, sad čekat ćemo ga valjda 10. I doktor mi se ne zna šta je s doktorom, nije mi se javio. Njegove minute imaju sekunde. Znači ima nas 12, imamo kvorum, možemo pravovaljano donositi sve odluke i raspravljati o dnevnom redu. Pa bi ja stavio na dnevni red, pročitao i onda ćemo ga staviti na usvajanje. Znači, ovo je 12. sjednica općinskog vijeća općine Dugi Rat, zakazana za dan 27. ožujka 2018. godine, sa dnevnim redom. Prva točka, prve izmjene i dopune proračuna općine Dugi Rat za 2018. godinu. Druga točka dnevnog reda, usmeno izvješće o održanom sastanku sa predstavnicima Hrvatske pošte. I treća točka, aktualnosti. Ovu sjednicu smo sazvali, morali smo sazvati na brzinu, vidit ćete koji je razlog kad otvorimo, ako prihvatimo i dnevni red usvojimo, onda ćete kroz prvu točku shvatiti zašto smo morali sazvati ovu sjednicu. Pa bi ovaj dnevni red ja stavio na glasovanje, ako nema izmjena i dopuna, imate li slučajno izmjena i dopuna? Nema, pa bi stavio ovaj dnevni red na glasovanje. Ko je za ovakav dnevni red? Protiv, suzdržan? Jednoglasno prihvaćen dnevni red. Počet ćemo sa prvom točkom dnevnog reda, pa bi, evo, gospodin načelnik će dati uvodnu riječ, pa ćemo pristupiti diskusiji. Evo, na samom početku pozdravio bih sve naše vijećnice, vijećnike, predsjednika vijeća, gospođu dopredsjednicu, moga zamjenika, službenike i službenice općine, i gospodina predstavnika medija. Evo zašto smo mi morali ovako na brzinu napraviti, mogu je nazvati ciljanu izmjenu proračuna, odnosno rebalans proračuna za ovu godinu, iz razloga što nam se ukazala mogućnost da od županije dobijemo za vatrogasno vozilo 20% nepovratnih sredstava. Naime, na sastanku svih županijskih vijećnika, od načelnika i do načelnika u 9. mjesecu u Klisu, gdje je bio prisutan gospodin Boban Blaženko, naš župan, tada se prvi put govorilo o ovoj mogućnosti da lokalne samouprave mogu nabaviti vatrogasno vozilo na leasing u vremenu trajanja leasinga od 7 godina, s tim da će županija dati neka početna sredstva u iznosu od 20%. Međutim, tada nije bilo govora da će to biti realizirano u ovoj godini, nego u 2019. godini. I sad, zbog čega su oni promijenili plan, pa su željeli da se ta početak realizacije bude u ovoj godini, nije mi jasno, ali svima su nam poslali dopis da ukoliko se želimo u tu akciju uključiti, da napravimo do 1.4. rebalans i da ih o tome izvijestimo, pa će nas oni uključiti. Evo, stoga smo to napravili, jer za onaj općeniti rebalans ima još dosta točaka, ali to ćemo nekom drugom prigodom. Sada smo željeli samo ovo kako bi ispunili taj uvjet da do 1.4. možemo javiti županiji o našoj odluci. Evo, dakle, radi se o vatrogasnom vozilu navalnom manjih gabarita, težine do 7 tona, još se ne zna marka, to će se znati kad bude natječaj i ko dobije, bit će ta marka koja pobjedi na natječaju. Zna se da će ta cijena vozila biti između 1.400.000 i 1.500.000 kuna. Ako računamo da će nam 20% sufinancirati županija, to znači nekih 280 do 300 tisuća kuna ćemo dobiti za tu namjenu pod uvjetom da ovo vijeće to prihvati. Što se tiče ovog leasinga, godišnja cifra bi iznosila nekih 170 tisuća kuna,
ako to podijelimo mjesečno, jer se mjesečno to otplaćuje, to bi bilo nekih 14.000 kuna za 7 godina. Gospođa Jovanka je, kako ste vidjeli u ovim materijalima, stavila 350.000 kuna u prihode i isto tako u rashode za tu namjenu. I vidit ćete da je to nešto više nego što bi možda trebalo, ali računamo da će nam se možda pojaviti situacija da ćemo već neke rate leasinga otplaćivati krajem godine, pa smo zato stavili tu rezervu da ne bi opet morali kroz neki idući rebalans to ispravljati. Evo toliko. Evo, otvara diskusija, prema neki pitanje, sugestija. Gospodin Buković, izvolite. Nekako samo pojašnjenja i tako određene stvari. Znači, ovo je u proračunu stavljeno 350.000 kuna okvir. Vozilo se ne zna koliko će koštati. Što znači da će ovo općinsko vijeće treba donijeti odluku. Po meni je to nekako bilo normalnije da smo stavili jednu točku dnevnog reda u kojoj bi stavili da općina Dugi Rat kupuje jedno takvo vozilo i da se onda ide u rebalans. Ovako mi idemo u rebalans, a nismo donijeli odluku o kupovini vozila. Malo kontradiktorno jedno s drugim. Znači, ide se korak naprijed da bi se poslije vratili dva koraka nazad. Općinsko vijeće treba izglasati, ili tako? Je. Hoće li ići u kupovinu vozila? Tako je. Ovdje sad mi idemo na nabavku sredstava, a još nismo donijeli odluku. I šta ako se dogodi da općinsko vijeće, primjer jednoga, ne izglasa kupovinu vozila? Ali ako izglasamo ovo, onda smo izglasali da ćemo kupiti. Dobro, to je, ali ja govorim o redoslijedu. Ali ovo je, evo, ako mi izglasamo ovaj rebalans i kako ga načelnik nazva, ili izmjenu i dopunu proračuna, ako izglasamo da ćemo izdvojiti ta sredstva za kupnju, automatski smo izglasali da ćemo kupiti auto. Tako. A ovako bi trebali izglasati, hoćemo li ga kupiti, pa onda opet ovo. A ovako, ako ovo ne prođe, od auta nema ništa. Ako ovo prođe, mi smo automatski izglasali, proće li se to tako, jer to tako stoji. Ivanka, ja sam tako razumijem. Znači, mi sad izglasamo, da ćemo odobriti ta sredstva, ćemo kupiti auto. Između ostalog. Mi izglasavamo ovdje, gospodine predsjedniče, iznos. Iznos. A cijenu vozila još ne znam. Dobro. Ali ako izglasamo iznos, onda ćemo... Mislim, ako se nismo razumili... Ja sam tako shvatio, a ja smatram da je trebalo ići ovim putem kako sam ja rekao. Evo, to je pročelnica... Ne znači da sam ja u pravu. Ne znači ni da sam ja. Ja samo shvatam, ako ja dignem ruku za ovo, da se izglasam iz Pa možemo to u buduće možda uzeti za praksu, s obzirom da riječ o raspolaganju imovinom većem od milijun kuna, ili da bi vijeće trebalo donositi odluku, ali do sada je praksa uvijek bila, koliko sam primijetila, da prvo, da u biti takve odluke donosimo kroz rebalans, kroz raspodjelu sredstava, tako da možemo drugi put, jel, na takav način, nije krivo, nije neizgledno. Kod nas se u ovom vijeću uvijek događa, amo danas ovo, a drugi ćemo put ispravno. Mislim da ovoj praksi treba stati na kraj i određene stvari pripremiti onako kako treba na vijeće. Da. To je moje mišljenje, ja kažem ponovo, ne smatram da sam u pravu, ali to je moje mišljenje. Da, ovo je bila izvanredna situacija, materijala. Imamo ih mi previše izvanrednih situacija koje nisu izvanredne, ali su izvanredne jer treba izglasati. Evo, samo toliko. Mogu li ja samo jedno pojašnjenje? Znači, ako mi danas izglasamo izmjenu ovu dopunu, znači mi smo donijeli odluku da se auto, općina kupi vatrogascima auto. Da, mi smo razvijeli dobro, okej, okay, u redu. Je može jedno samo pitanje zbog nas svi ovdje. Samo čas. Iz svojih sredstava. Iz svojih sredstava ćemo kupiti auto. Omar, jednom, samo čas. Znači to je tako. U buduće ćemo, kako je rekla pročelnica, obratit će pažnju na auto, pa ćemo ići na donošenje odluke, pa ćemo ići onda na izmjene. Šta je i po meni logično. A sad vječni će postaviti pitanje, šta ste rekli iz... Iz kojih sredstava ćemo osigurati... Kome postavljaš pitanje, gospođi Vanđi? Evo ovdje piše 633
pomoć proračunu iz drugih proračuna, to znači županijskih sredstava. Dozvolite mi, županija je dala 20% od ukupnog iznosa vozila. I to je pomoć iz drugih proračuna. A mi moramo osigurati 80% sredstava da bi se kupilo to vozilo. Bilo kroz rate, bilo kroz... Ivanka se javlja za pojašnjenje. Načelnik je sad rekao kroz narednih 7 godina da će biti otplata, što znači da će se u proračun za svaku godinu odrediti sredstva u principu s poreznih prihoda, što će naš izvorni prihod. Znači, samo čas, koliko sam ja shvatio, znači ova sredstva, samo čas, evo drago, reće, koliko sam ja shvatio, ova sredstva sada koja ćemo mi u stvari donosimo odluku, to su sredstva koje će nam da županija prvu godinu. Za 20%. Razumiš doma god? Znači, ova sredstva koja će nam da županija tih 20%, to su ta sredstva s kojim mi idemo prvu godinu, a onda svaku sljedeću godinu se ide sa našim sredstvima. Znači mi moramo da osigurati. Zato nisi razumio iz kojih sredstava. Nemam ja ništa protiv, da pače. Ali ja govorim samo o proceduri, ništa drugo. Ja sam ti pojasnio zašto, iz kojih sredstava. Znači nismo trebali dirati naš inicijalni proračun zato što ćemo ova sredstva dobiti od drugih iz županije. Tako je meni Ivanka pojasnila, tako su službe pojasnili, sad nam jasno šta je. A slažem se s tobom u budućem da može, evo pročelnica primila na znanje, u budućem ćemo ovakve odluke najprije donositi na vijeću, a onda ćemo ići izmjene. Evo izvolite. Ja se ispričavam, dobro večer svima, ispričavam se ako nisam dobro shvatila. Ja sam shvatila da se je ovo vozilo, kad se dogovaralo na krizu, bilo rečeno da će se kupiti u sljedećoj godini. A zašto sad je ispalo da se je kupuje u ovoj godini, da županija daje tih 20%, zbog toga je nastala ova situacija. Jesam li dobro razumio? Situacija je nastala zato što je županija odlučila da će ove godine nadati ta sredstva. Zato smo požurili. Zato taj izvan. Hvala lijepo. Ima li još pitanja ili ne? 80 godišnja. 80, da. Ne, klapa. Ne, 14. Ne moramo izglasati. Ja moram proći. Ne, ovdje rasprava je u redu, ja sam pozavušili sa raspravom po prvoj točki, ja mislim da jesmo i ja bih na ovu prvu točku dao na glasu. Ko je za? Protiv? Suzdržan? Znači jednoglasno smo prihvatili ovu odluku za kupovinu vatrogasnog automobila, naša vatrogasna služba. Idemo na sljedeću točku dnevnog reda, to je druga točka. Usmeno izvješće o održanom sastanku sa predstavnicima Hrvatske pošte. Tu bi molio našu gospođu pročelnicu da u nekoliko riječi vas izvijesti, pa ćemo opet pristupiti pitanjima i diskusiju. Na prošloj smo sjednici već bili pokrenuli tu temu, znači mi smo se ponovo sastali sa gospođom Teom Zekanović, direktoricom regije Hrvatske pošte, i s njom smo dogovorili okvirno, odnosno dogovorili smo da će na uplatnice koje se budu plaćale za komunalnu naknadu poštanskim uredima Krilo, Jesenica i Dugi Rat biti besplatne za građane, a nas će kao općinu stajati 4 kune po uplatnici u kojoj je uključeni PDV. To znači da ćemo s njima, odnosno s njima sklapamo ugovor dogovoreno na razdoblje od godinu dana. To će biti probni period u kojem ćemo vidjeti što će to financijski značiti za općinu. S jedne strane imamo rasterećenje naše blagajne, a s druge strane omogućavamo našim građanima da poštanski ured u Krilu i u Dugom Ratu, posebice u Krilu, opstane, znači i da radi i bude na usluzi našim građanima. Na tom smo sastanku potegnuli još dvije teme o kojima smo ovdje bili razgovarali, a to je uređenje poštanskog ureda u Dugom Ratu i pripojenje Duča poštanskom uredu Dugi Rat. Znači da to više ne bude pošta Omiš, nego pošta Dugi Rat. Mi smo dobili kontakte odgovornih osoba u pošti, pripremljeni su dopisi tim osobama kako bismo realizirali ono što smo zatražili. Odnosno,
da razgovaramo o uređenju poštanskoga ureda. Ono što je još važnije da Duče, odnosno cijelo područje Duča koje je pod općinom Dugi Rat, bude i pošta Dugi Rat. Tako da evo, da se nadamo da će pozitivno proći, ajmo reći, te dvije vrste pregovora uz ovu dodatnu pogodnost koju smo postigli sa Hrvatskom poštom za naše građane. Mi ćemo sad poslati građanima kroz nekakav period od 10 dana uplatnice za cijelu godinu, komunalne naknade i dopis, odnosno na svakoj uplatnici će pisati da je poštarina besplatna u poštanskom uredu Krilo i u poštanskom uredu Dugi Rat. Tako da ćemo staviti obavijest na web stranicu, tako da ljudi budu informirani da znaju da mogu komunalnu naknadu besplatno platiti u našim poštanskim uredima i da dobiju jednostavno tu informaciju da od sada je li pošta preuzima dio naplate, odnosno naplatu tih potraživanja komunalne naknade. Eto, tako, kratko. Hvala lijepa. Izvolite, gospodine Vukov. Samo bi pročelnice napomenuo da obavezno u tom ugovoru stoji stavka da nema zatvaranja ureda ni u Dugom Ratu ni u Krilu. Znači, u tom ugovoru stoji to. To vam je tipski standard njihov ugovor. Kaže se vidimo klauzulu jer je na bazi te klauzule i bilo dogovarano i raspravljeno. Znači, ne može se dogoditi da mi njima prihvatimo ovo, a da se za dva mjeseca zatvori ured u Krilu ili u Dugom Ratu. To je ovo, nema zatvaranja. I to stavite u klauzulu. Koliko sam razumjela gospođu Teu, njoj to je bio i glavni cilj. Dakle, spasiti poštanski ured u Krilu, odnosno... Ali neka stoji, neka radi odnosno, ljudi iznad nje, neka stoji to u klauzulu. Da, na razini ljudi. Javite se za riječ, molim. Ali naglašam, to je probni period. Ja ne znam što će to za nas značiti u roku godine dana, što ćemo uspjeti realizirati, hoće li to biti dobro, neće biti dobro, vrijeme će pokazati. I još jedno samo pitanje. Izvolite, gospodine Vječić. Za stanovnike Duče, dok se ne riješi pitanje pošte, jer oni u Dugom Ratu i Krilu plaćaju besplatnu komunalnu naknadu. Svi. Svi. Ako plate u poštanskom uredu Dugi Rat. Našao se plati. Molim vas, jedan po jedan. Našao samo komunalnu naknadu. Okay. Znači grobna naknada, ona ostale doprinosi, to i dalje se plaća uplatnica, odnosno može se platiti ovdje u nas na blagajni. Dobro. Evo, načelnik ima neko. Pa evo, zapravo je Silvija mi već je ona rekla što sam mislio. Dakle, ugovor je na godinu dana, baš iz razloga da vidimo da li će se oni poštivati onaj naš dogovor što nije, jer ako ne poštivaju, onda neće biti ni ugovora koji njima odgovara vezano za ovo što su oni tražili. Dobro, hvala lipa. Izvolite. Koliko će to procijenjeno doći uopće? Te 4 kune? Aha. To bi banka možda mogla znati. Teško je to. Otprilike i banka, otprilike. Od 2500 obveznika. Dobro. Puta 4 uplatnice, pa broj mjeseci, jer sad bi trebalo... Kvartalne, uplatnice su kvartalne. 2400 puta. A što će sad? Kvartalne se plaća, 4 uplatnice za cijelu godinu. 4 uplatnice za cijelu godinu. Dosta će biti, ja mislim, taj iznos neće biti zanemariv, ali ako nam to da više pogodnosti nego li financijskih izdataka, bit će dobro. Ja se nadam da će biti pozitivno, evo. Pokušavam vjerovati da će tako biti. Ružo, izvoli. Dobra večer svima. Interesira me ova promjena poštanskog broja za Duče. Recite mi u kojem periodu će se dogoditi, koliko će to koštati građane? Recimo promjene dokumenta i tako nekako. To je pošta, nema veze sa dokumentom. Nije to administrativno. Nije administrativno. Ne, to je pošta. Hvala lipa, Carmen, izvoli Carmen. Carmen, ti se javila bila nešto. Ništa. E, to ti, znači, to se ne radi o dokumentima, znači, nema... Dobro, je. To je samo adresa, znači... Ali usput mogu dodati da bi bilo dobro dodati nekakav razlog. A ne, neko se informacije da se... Molim vas. Pored sklapanja ovog ugovora, on ima, znači, informatizirani ugovor. Da. Ja mislim da se tu može dodati nekakav raskidni uvjet u kojem se naglasija imperativ taj da bude pošta i dalje egzistira da funkcionira na Krilu. Mogu li ja samo objasniti? Mi smo razgovarali i ja mislim da je bilo dobro da idemo u dobroj vjeri jer smo s ljudima i direktorica možemo razgovarali jer prvo što oni to ne mogu nama potpisati.
jer ta pošta je podeljena u tri divizije, znači oni su za jednu diviziju, oni su za šaltere, uređenje je druga divizija što se tiče uređenja pošta, ovo je treća pošta. Znači ne može garantirati žena, jer ona radi u drugome sektoru, znači tri sektora oni imaju. Ali ona rekla će nam sve učiniti pomoći, već su se pokrenuli kontakte, naš Filip Čopac se u to uključio stvarno i želi pomoć i on će se uvati da se to realizira. Doma bi u pravu, ako se ne realizira ništa, mi ćemo prikiniti i gotovo naćemo neki mudis. Ali ja vjerujem da su došli sa dobrom namjerom, bitno nam je ta pošta, makoliko mi misli da nam možda nije bitna, koliko će nas pošta bitna da u krilu ostane pošta. Ljudi moji, ja bi napravio iduće, nemamo krila, nemamo njih. Molim vas, javljajte se za riječ, počet ćemo šušurat, neće niko nikoga razumjeti. Eto, ima još neki pitanje? Ako nema nikakvih pitanja, ja bi... Imam pitanje. Reci, izvolim. Da sam imam vaš konkretna mjesto, 2400 puta 4 puta 4. 38 i 400. 38 i 400 s time da sigurno neće biti sve uplaćene baš, jer puno ljudi ide u Omiš, pa će uplatiti u Omiš. Znači, samo u našim poštama, na taj način ćemo dobiti još jednu stvar. Da će se stvarno poveća priliv novaca u Dobrovačku poštu i u Kljetansku poštu da mogu opstati, da mogu i oni reći, evo vidite da ima nešto, ovako ljudi odu. Vi a bit ćemo, zašto? Neće ima neko. Znači, to su ja vam analizorska bi svi plaćali. Mi, pa. Još misliš da će ćeš. Imaš ti samo čas, volim vas, volim vas. Ne čuje vas, ništa. Ne može se kazati da recimo pošta Dugi Rat ima priliv sredstava, recimo mi imamo pošta Dugi Rat i ujedno sjedište, jedna od ispostava, već kako se naziva poslovnica Hrvatske poštanske banke, mi smo komitenti Hrvatske poštanske banke, mi nemamo baš mala sredstva na računu, ne radimo baš sa malim sredstvima. Na tome nije ta pošta da je siroče nekako. Ne, mi ne. U situaciji da ne mogu oni kazati. Samo čas. Mi nemamo model, nemamo razlog obnoviti pošta Dugi Rat. Imaju razlog zato što samo kad računaš koliko mi imamo sredstva preko njih, koliko radimo u banke, šta mene briga što je to, oni su podijeljeni u pet sekcija. Poštari, šalteri, ovi dostavljači, odstavljači, odvozači, to nije naš problem. Izvolite urediti pošta, ne, ne. Jer je to sramotno tako. Ne, ja sam samo rekao ovako, da će se povećati, mir, molim vas, javljajte se za niče. Ja sam samo rekao da će se povećati priliv sredstava, što je dobro, jer da možemo, s ove pozicije smo mi više razgovarali, prošli sa vama, nije mogli ništa u detalje, mi smo im rekli, sramota, idemo u turizam, smrdi u njoj, dućani, sve smo mi njima rekli i oni se potpuno s vama slažu. Prvi korak je najbrže što su nam obećali, to bi bilo ovo izmjene adrese. To je već nešto, jer evo, Pave zna da su da ljudi koji imaju adresu u Omiš, evo meni Zet, na primjer, on u Splitu radi vodovoda, oni šalju sredstva od poreza i da u Omiš. Jer ona u tamo uredu vidi Omiš adresa i misli da on pripada Omišu. S tim ispravljanjem već jedan se puni ovo je dobro, ako ne bude dobro kroz godinu dana, što je pročelnica rekla, mi ćemo prekiditi ugovor i gotovo. Imamo li još neki pitanje, ima li još neki? Za ovu točku. Ako nema, ja bih zaključio raspravu, svima vam je sve jasno. Ja ću još nešto. Evo, izvolite. Gospođa Mirjana. Kakva je procedura, kolika su to sredstva i u čijoj je to nadležnosti otvaranje novog poštanskog ureda? To je, procedura je velika, ogromna, to su nama rekli da je ogromna procedura i za uređenje, to se sad pravo neke moderne pošte i tako, bla bla. Mi možemo, nismo to tražili, ali možemo i to tražiti. Mi bili zadovoljni da nam bar ovo napravimo. Nema ništa protiv, da kače ja zadovoljna da se uredi u Dugome Ratu i u... Bar za sada to, pa ćemo... Možda bi bilo pametno razgovarati jednog dana. Kako ne, bila je čak i planirana. Dobro, idemo korak po korak. Ja mislim da smo iscrpili što se tiče ove točke dnevnog reda. Pa bi prešli na kolegice i kolege, ako treba pauza, uzet ćemo pauzu, ispričajte se, pa ćemo se vratiti. Ne treba, ima još jedno. Darne! Ako treba pauza, pa ćemo se pauzu. Ne morate pričati ovako. Ne morate dozvoliti, pritvorit ćemo se u prijašnja vijeća kad se bija kokošinjac. Bolje ovako. Ne.
Ajmo prvići na treću, ajmo! A ja se svima hvalim kad imam izvršno vijeće, tišina, mir, dimota. Molim vas, kamere se tu, nemojmo se blamirati, nemojmo praviti cirkus. Ajmo prići na, na treću točku dnevnog reda. Aktualnosti. Hoćemo uzeti pauzu, kolegi? Hoćemo uzeti 5 minuta pauzu? 5 minuta pauzu? Nastavljamo sjednicu. Treća točka su aktualnosti. Dobili smo od gospodina Vukovića jedno pitanje koje je upućeno gospodinu načelniku, pa bi molio gospodina načelnika da pročita i odgovori na postavljeno pitanje. Dobro, evo ovako, znači pitanje gospodina Domagoja Vukovića glasi. Prema nedavnom pisanju medija napravljena je nagodba između Vlade Republike Hrvatske i tvrtke Projekt Uvala o isplati naknade za eksploataciju mineralnih sirovina od oko 25 milijuna kuna kao kazna tvrtki za nezakonito eksploatiranje ferokroma iz troske, a koje je obavljano na prostoru tvornice proteklih godina. Pitanje glasi, jeste li načelniče provjerili istinitost ovih članaka i ako su istiniti, jeste li u ime općine Dugi Rat podnijeli zahtjev Vladi Republike Hrvatske da općini Dugi Rat nakon uplate Projekt Uvale za eksploataciju ferokroma u iznosu od 25 milijuna kuna doznači sredstva koja pripadaju općini na osnovu eksploatacije na njenom području. Ako je, traži da mi dostavite navedeni zahtjev sa kopijom preporuke. Evo ovako stvar stoji, nagodba, odnosno sudska nagodba između Vlade Republike Hrvatske i Projekt Uvala nije još sklopljena, već pojedinost oko nagodbe u tijeku. Naime, ovih 25 milijuna kuna stoji, to je ona tužba Vlade Republike Hrvatske prema Projekt Uvali, međutim, postoji isto tako projekt Uvale prema Vladi Republike Hrvatske. Jer na ovom terenu bivše tvornice postoje više čestica i nisu sve bile opće javno dobro. Iako ih je Vlada Republike Hrvatske prodala, postoje neke čestice koje su bile uknjižene kao privatno vlasništvo i to Projekt Uvala mora rješavati sa tim ljudima čije su te čestice i zbog toga Projekt Uvala naravno traži da se ova iznos od 25 milijuna kuna nešto smanji na račun takvih čestica. Dakle, taj dogovor još nije postignut, očekuje se uskoro ta nagodba, tako da mi u ovom momentu još ne možemo tražiti od Republike Hrvatske sredstva prije nego se sklopi nagodba, a u momentu kada se sklopi nagodba, naš odvjetnički ured iz Splita će zatražiti od Republike Hrvatske sredstva, ono što nas po zakonu pripada, da nam se to i dade. Međutim, nažalost, bojim se, bit će tu neki problema, jer to nije bila klasična eksploatacija. Sad, kako će to sve završiti? Ja ne znam, jer u zakonu se navodi tamo da ima pravo lokalna samouprava, ali po ugovoru o eksploataciji. A pošto tamo nije bilo nikakvog ugovora o eksploataciji, bit će tu posao za pravnik. Hvala način. Doma imaš još nekako. A samo na načelnikovo izlaganje komentar. Nemojte vi kao načelnik općine razmišljati o problemima između njih. Vi zadržite sad ispred općine i poštujte pravila općine. Ne bi Vlada Republike Hrvatske ni napravila ovo da tu nije bila eksploatacija. I nemojte se vi bačkati sa eksploatacijom. Idimo svoj tok. Pratite onog momenta kad oni su opet sporazum, tražite preko odvjetničkog ureda naša sredstva, a za ostala obrazloženja pustite njima, nemojte vidjeti ovo obrazloženje. Hvala lipa. Eto, ja mislim,
da je to to. Ja vam se svima zahvaljujem i vidimo se na jednom sljedećem.